Najčešći prekršaj višestrukih povratnika krivičnih djela u saobraćaju zbog kojih im se oduzima putničko motorno vozilo su upravljanje neregistrovanim motornim vozilom, vožnja pod dejstvom alkohola i drugi teži prekršaj. Ministarstvo unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona ovu aktivnost realizuje nakon što se ispune svi zakonski uslovi i sud donese pravosnažnu presudu da se neko vozilo uništi ili proda. U prva četiri mjeseca ove godine oduzeto je 37 motornih vozila. Policijski službenici uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona u prva četiri mjeseca ove godine od nesavjesnih i bahatih vozača, odnosno višestrukih povratnika u činjenju prekršaja, oduzeli su 37 vozila i jedan motocikl. Mi se zaista možemo pohvaliti da smo lideri u Federaciji Bosne i Hercegovine, odnosno uprava policije, Ministarstvo unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona. Kada je u pitanju ova mjera, mi smo u posljednjih 8 godina oduzeli više od 1000 putničkih motornih vozila od višestrukih povratnika u činjenju prekršaja. U drugom mjesecu ove godine odlukom suda uništeno je oko 30 automobila. Podatak je to koji pokazuje koliko je ova mjera učinkovita. U mjesecu februaru bili ste i svjedoci kada smo na osnovu pravosnažnih rješenja općinskih sudova uništili 29 takvih vozila i na ovom našem platovu, znači gdje odlažemo oduzeta vozila, sva ona koja se sada nalaze tamo, znači čekaju dalju sudbinu, šta će se dalje desiti sa njima, i zasigurno da će jedan veći broj tih vozila biti uništen, a jedan broj naravno vraćen i vlasnicima. Ova mjera je zaista učinkovita i korisna i mi je preduzimamo, znači, svakodnevno. Naši policijski službenici na terenu, nakon što zaustave vozače i kroz prekršajne evidencije utvrde da se radi o višestrukim povratnicima u činjenju težih prekršaja, da u registru neplaćenih novčanih kazni imaju veće iznose neplaćenih kazni, od takvih vozača se automatski, znači, oduzima vozilo i nadležnim sudovima, znači, podnosi se zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka sa prijedlogom za izricanje zaštitne mjere oduzimanja vozila. Ova aktivnost pokazatelj je i da se represivnim mjerama i sankcionisanjem prekršioca koji ne poštuju zakonske propise može unaprijediti i povećati sigurnost svih učesnika u saobraćaju.